Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Evo, pratite još jednu emisiju Ekoforma. Naravno, o zaštiti mora govorili smo više puta. Za početak ću samo predstaviti svoju gošću, onda ću vam otkriti temu. Sa mnom je danas gospođa Slavica Matijević iz Instituta za oceanografiju i ribarstvo. Dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Bili ste članica radne grupe Europskog odbora za more. Naravno, tu je riječ o izradi dokumenta, važnog dokumenta, koji će služiti vladajućim strukturama za sutra nekakve nove odredbe i možda da budu bolje upućeniji zapravo na ono na što se ne osvrću tijekom svakodnevnice. Da. Pa evo, možemo li čuti konkretno kada je to sve započelo, koliko je zapravo ljudi sudjelovalo i na koji način? Dakle, kao član radne grupe, a osnovane od Europskog odbora za more, odnosno European Marine Boarda, bila sam nominirana u okviru svoje struke, dakle kemijske oceanografije, kojim se bavim na Institutu za oceanografiju i ribarstvo već 28 godina. Nije malo. Znači, pa nije malo. Dakle, da budem dio tima unutar izrade dokumenta koji se poslovično već zove, kažem poslovično jer ga izdaju već 10 godina, svako 3 godine izlazi nova publikacija, zove se Navigating for Future 6 ovaj put, koji ima za cilj vladajućim strukturama, dakle, dati naputke znanstvene zajednice u smislu novih parametara, novih podataka, dakle, novih istraživanja, odnosno novih monitoringa vezanih za zaštitu morskog okoliša. Što to znači? Kako je sve krenulo? Dakle, prije 2 godine poziv je stigao iz European Marine Boarda, koji je jedna nevladina samostalna znanstvena organizacija koja broji 38 članica zemalja, uglavnom znanstvene institucije, uključujući, dakle, i moj Institut za oceanografiju i ribarstvo. I obzirom da se zna otprilike tematika dokumenta, dakle da će se baviti oceanima, ljudima, oceanima i slatkom vodom, oceanima i klima, oceani i bioraznolikost, dakle na temelju toga su poslali upite institucijama da im pošalju nominacije kolega za sudjelovanje u izradi. Ja sam odabrana u toj priči i krenulo se u izradu. Počelo je u Ostendeu 2022. godine u 10. mjesecu na prvom sastanku Europskog odbora za more, gdje smo upoznali tim. Tim je bio vrlo zanimljiv. Ja sam bila u sekciji oceani i slatke vode, vezano na ono što radim. Kolege iz Irske, kolega iz Poljske, kolegica iz Italije, iz Škotske. Ovako jedan zanimljiva ekipa, naravno i različitih dobi, različitih stepenica svoje karijeri. I dobili smo temu u kojom se moramo baviti, naravno. Odnosno ono što je na temelju našeg znanstvenog istraživanja aktuelno i ono što mislimo da će biti aktuelno. Dobro. Možemo li se sad osvrnuti na ovo što mislimo da će biti aktualno? Možemo li konkretno čuti nekakve nove stavke? Evo, nove stavke vezano u ovoj mojoj sekciji. Nove stavke su, recimo, temeljene na kemikalijama koje potencijalno mogu predstavljati problem za ljudsko zdravlje. To je uvijek aktualno, ali u ovom slučaju se radi o jednom puno većem broju, da ih sad ne nabravim jer je to možda malo previše previše teksta, previše formula bi bilo. Znači, dio koji se tiče, na primjer, na topljenje leda, znači dio koji se tiče na unos tih kemikalija podzemnim vodama, na primjer, znači onda dio koji se tiče na koji se odnosi na mikroplastiku, apsolutno. I neke dijelove koji su uvezani za wastewater treatment plants, to su pogoni za obradu otpadnih voda. Evo, recimo, to su nekakve teme o kojima smo pisali. Puno smo razgovarali o tome što zapravo pisati i kako krenuti s konceptom dokumenta. Jer ruku na srce, niko od nas u tom priči nije onako baš da je u svojoj nekoj comfort zoni, jer su nam editori dali opasan zadatak, ja bih to tako nazvala. Znači, da plivamo u nečemu u čemu
smo, znači i mi samo nekakve naglaske i neke stavke već kao znanstvenici doživjeli, rekli, e, to bi baš trebalo istraživati. Znači, to su stavke, ok, recimo mikroplastika, top tema, apsolutno. Znači, međutim, ne samo kao mikroplastika, nego upravo kao kemikalije koje se mogu vezati na površinu i koje mogu potencijalno biti problemi, stvarati probleme ljudima, organizmima, sa hormonima, ogromne poremećaje zdravstvene, o čemu će se tek pričati. Da, tek će se o tome govoriti. No, ovaj, u principu ovaj dokument služi zapravo nadležnima kako bi ih se bolje uputili, odnosno kako bi se čula riječ stručnjaka, riječ znanstvenika. Međutim, koliko je tu Europska unija, od kada smo mi u Europskoj uniji, uložila u ovakvu vrstu zaštite, evo, fokusirajući se sada na more? Kad govorimo o morskom okolišu, od kad smo mi ušli u Europsku uniju, znači to je nekih koliko 12 godina otprilike, samim time smo preuzeli obaveze. Preuzeli smo obaveze čitav niz direktiva koje se tiču morskog okoliša. Znači, prvo to je direktiva o vodama, okvirna direktiva o vodama, zatim okvirna direktiva o morskoj strategiji, gdje smo mi, recimo, kao institucija, a naravno za Republiku Hrvatsku, jer radimo za Ministarstvo zaštite okoliša i zelene tranzicije, isto kao i za Ministarstvo poljoprivrede, sad govorim o svim direktivama koje se tiču morskog okoliša. Mi kao institut smo apsolutno involvirani u provođenje direktiva. Znači, ne samo monitoringom morskog okoliša, nego i interpretacijom, znači tumačenjem podataka koje dobijemo. E sad, korak dalje je upravo ono što je jako važno, a to je ta spona između znanosti i politike. Znači, to je ta konekcija nas i ljudi kojima mi prenosimo ovakve odluke, odnosno naše informacije i naša znanja. Znači, što istraživati, kojom dinamikom istraživati, zašto to raditi. Znači, to su sve stvari koje mi kao znanstvenici smo biti dužni prenijeti široj javnosti. Ja bi to obično kažem svojim studentima, to je nekakva aplikativnost, znači primjenjivost naših znanja. Instituti ne postoje, znači znanstveni samo da bi pisali znanstvene radove. Da. Znači, postoje zato da bi ono što radi u konačnici bilo primjenjivo. Evo, recimo taj dio. I u tom dijelu smo kroz provođenje direktiva i povezani i sa politikama. Dakle. Mi o tome zapravo konstantno razgovaramo. O zaštiti mora, o zaštiti okoliša. Međutim, koje bi tu ključne stavke bile, je li da se nešto konkretno učini? To je opet, znači, proizlazi iz naših znanja, iz naših informacija i naših povezanosti sa decision makerima, s ljudima koji donose odluke. To će proći, dakle, ide kroz provođenje direktiva koje su nam zadane, ok. Svaka od ove, recimo dvije sam nabrojila, trenutno ima za cilj izradu programa mjera. Program mjera, dakle, mjere koje se propisuju su zapravo ono što je finalni proizvod. Dakle, te mjere, sad je nedavno izašao novi program mjera u četvrtom mjesecu, program mjera vezan za Marine Strategy Framework, znači za okvirnu direktivu morske strategije. Ja sam bila koordinator, tako da sam prilično involvirana u tom. Možemo li malo čuti o tim mjerama? Jesu li uvedene neke nove? Pa ovako, kroz program mjera to je bio jedan isto zanimljiv posao, jer je tu mi kao znanstvena institucija smo involvirani svojim dijelom. Znači, moja struka je kemijska oceanografija, znači kemija mora, dio priče. Međutim, sve to je sad trebalo na određeni način transponirati, prevesti prvo na jezik ljudi koji donose odluke. Mm-hmm. To je jedna stavka. Druga stvar je trebalo kroz taj program mjera koji je dosta širok, nije vezan samo za morski okoliš, nego je vezan i za neke upravljačke stavke. Znači, komunicirati sa čitavim nizom drugih ministarstava, što je bilo izazovno. Da, definitivno. Moram priznati. Evo, bilo je izazovno. Dakle, imamo jako dobre mjere, moram priznati. Inače, program se može dignuti sa stranica Ministarstva zaštite okoliša i zelene tranzicije, nije problem. Jako dobre mjere, samo je njihova provedba upitna. Evo, tu su mjere vezane i za morski otpad, mjere vezane i za zaštitu, ne znam, i otpadne vode, i za luke, i za monitoring morskog okoliša općenito. Povezane su sa direktivama. Čitav niz aspekt, jedan zaista veliki spektar. Da, se tu spomenuli morski otpad.
Svjedočimo puno puta tijekom turističke sezone kako otpad većinom sa brodova završi upravo tako u more. Kontrolira li to tko uopće? Postoji li osoba koja je zadužena za takve resore da se možda to zakonom, odnosno da postoji nekakva kazna koju će čovjek dobiti ako prekrši takvu vrstu mjere? Po mojim saznanjima, dakle, možete gledati da sam ipak samo znanstvenik, dakle, ali jesam stvarno, kako sam uključena u direktive, znači u sudioništvo u ovim programu mjera, znači taj posao, čak i unutar nekih mjera, koliko se sjećam, postoje ti čuvari, lučki čuvari, znači ljudi koji bi trebali biti zaduženi za praćenje, ispričavam se. Međutim, je to spušteno na razinu županija, odnosno lokalne zajednice. Znači, sad bi tu županije trebale biti te koje bi trebale aktivirati i angažirati ljude. Naravno, sve se vraćamo se na financijska sredstva. Dakle, sad koliko i kako način financiranja, sad hoće li županije to kroz nekakve projekte Europske unije možda uzeti pa ostavljati dio novca, to je sad na njima, ali koliko znam, kroz provođenje mjera, uglavnom za takav tip vaše pitanja, je na županijskoj razini, znači lokalna zajednica. Zapravo možemo kazati da će nam te mjere jedino pridonijeti nekako. Ako se budu provodili. Značajnom iskoraku. Koliko je po vama ovako, vi ste u tom resoru, koliko su ljudi zapravo osviješteni, zapravo koliko nam je zaštita mora ključna? Pa po mojoj procjeni zadnjih možda ipak ima veze sa Europskom unijom, ja bih rekla. Mislim da je taj nekakav osviještenost ljudi općenito, mislim da je povećana. Mislim da je zaista porasla. Dobar dio je vezan i za ovo što recimo mi kao znanstvenici zaista imamo i dosta akcija i popularizacije znanosti i festivale znanosti i nekakve informacije, informiranja kroz škole, počeći pa i od vrtićke dobi kroz škole, osnovne kroz fakultete i slično. Zatim, recimo, postoje čitav niz projekata, na primjer Interreg projekti sa Italijom, znači Italija, Hrvatska ili sa bilaterala, trilaterala, znači recimo čitav niz projekata koji su upravo koncipirani na način da imaju jednu veliku stavku koja je jako važna, to je ta takozvana diseminacija, odnosno vidljivost prema van i vidljivost prema širokoj zajednici. Što je iznimno važno, to je upravo ta, što sam rekla, primjenjivost naših rezultata i naših znanja. Tako da je taj, u tom smo dijelu, čini mi se, nešto postigli u smislu podizanja svijesti. Mislim da ipak da. Opet, pretpostavljam da to je više moguće na djeci, s obzirom na to da govorila sam više puta i o klimatskim promjenama i o zaštiti mora. Mislim da je najveći apel tu na djeci, jer starije ljude teško da ćemo promijeniti. A dobro, ali ipak onako nekako, kad krećemo, sve kreće od nas samih. To je istina. Onda sam malo prije sam spomenula, okej, županije, to je istina, to jesu lokalne jedinice, ali opet krećete, vraćamo se skroz na nas same. Znači, to je kad sam vidiš da ti nije, znači da to smeće nećeš baciti ispred, tu spremit ćeš ga, odvojit ćeš taj otpad, razmišljaš na taj način, razmišljamo i o mikroplastici, o tim sitnim česticama koje su, ne znam, u nekakvim kremicama koje koristite svaki dan. Ono, kad čovjek malo promisli o tome, kaže, ajme, meni neće se nikad više to koristiti. Ali jednostavno, kad krenete od samih sebe, onda će krenuti i briga o okolišu, zar ne? Naravno, što više razgovarate o tome i plasirate to u medije, veća je dostupnost, mislim, ljudi će više slušati o tome i samim time će i razmišljati o tome. Apsolutno. No, osvrnut ću se još, izrada dokumenta trajala je gotovo 2 godine. Jesu li to bile terenske aktivnosti? Kako je to sve izgledalo ovako, malo mi slikovitije opišite? Da. Za izradu ovog dokumenta jedino što je bilo predviđeno je taj odlazak u Belgiju, znači u Stende, a ostalo je sve bilo online, ali vođeno pod brikom, palicom, rekla bih, voditelja, odnosno urednika, točnije to su predsjednica Marin Borda. Znači, posao sa kolegama, dakle, koji jesu iz struke, ali koje ne poznajete, mislim, nama znanstvenicima to nije problem, da se razumijemo kroz čitav niz kongresa, komunikacija, ali taj online je postao jako zanimljiv, osobito, znate, od korone. Od korone, da, tako je. Tako da ja nisam i točno pobrojala, mislim, preko 20 ovih nekakvih online sastanaka, što svih nas 9-10, to neke dvoje, troje kombinacije, smo jako puno razmišljali o tome kako sročiti dokument. Svako je dobio svoj zadatak, napisati, ne znam, 2 stranice nekog teksta.
vezano za zadatak koji je dobio. Znači, taj dio priče je izgledao u nekom trenu beznadežno. Dobro. Jer smo svako sa svojom idejom i svojim stilom pisanja i pristupa tematici. Onda dobijete nekakav čudan dokument koji je trebalo onda u nekom trenu, ok, kad dođete do tog pika, onda se pojave editori, znači urednice, onda kaže, aha, ok, naravno, sad je to dobro, dobar je smjer, idemo dalje, ovo režite. Svi znanstvenici vole jako produženo puno pisati, tako je, i imaju svoj jezik. Onda nam je svoj jezik izražavanja koji je nama super. Da, evo, upravo smo o tome govorili. Ovaj dokument je zapravo bio predviđen da bude čitljiv svakom stupnju obrazovanja, tako prosječnom građaninu. Međutim, on je dosta težak. Da. Nije to uspjelo se toliko dobro realizirati koliko je. Amo mi sad se fokusirati, s obzirom na to da ste bili dio te izrade, koje su nam to ključne poruke? Ono što je najvažnije kod ovog dokumenta su te takozvane preporuke, odnosno poruke. Znači, poruke su uglavnom vezane znači za svaku sekciju, ja neću sad o svakoj sekciji posebno, tako. Dobro. Vezane su na tekst sekcije kojom se, znači teme kojom se sekcija bavila, znači, odnosno grupa o kojoj sam ja recimo bila. E sad, važne, odnosno najvažnije poruke u svemu su prvo, dakle, pojačati praćenje stanja nekakvih kemikalija koje mogu iznimno utjecati na ljudsko zdravlje. Obratiti pažnju, odnosno pojačati monitoring podzemnih voda, recimo, koje za sada jesu u dijelu nekakvih direktiva, ali vrlo mali broj praćenja, odnosno vrlo mali broj parametara se prati. Zatim, obratiti pažnju iznimno, znači, na mikroplastiku, staviti naglaske upravo na kemikalije koje se vežu na mikroplastiku, a opet su iznimno, mogu biti iznimno opasne. Znači, ovo su samo nekakvi naglasci koji su za sada tek stavke koje će se puno više istraživati do sada. Recimo, pojačati nekakav biomonitoring za opet nekakvih organizama koji mogu potencijalno biti nositelji potencijalno opasnih kemikalija i tvari. Ali finalno, znači, to su preporuke koje predstavljaju nedostatke u direktivama za sada. To su preporuke koje su one nedostatke ideje donositeljima odluka, znači recimo nekakvim ministarstvima zaštite okoliša, na primjer, na što bi trebali recimo obratiti pažnju kad se budu kreirali sljedeći programi odredbe, praćenja. Da. Naravno, i finalno poslije odredbe. I naravno, jedna od temeljnih stavki je to uključite znanstvenike. Znači, naravno, vaša riječ tako, je... uključite znanstvenike u donošenje odluka, odnosno kad pričate o zaštiti morskog okoliša. Evo, da, to je sigurno. Mislim, to je jedna ključna stavka, uključiti nekoga koji je specijaliziran za takav resor. Jer ne mogu oni znati zapravo što se događa. Međutim, evo sad smo se tu fokusirali na nešto na što će se obratiti pažnja. Do sada, pretpostavljam da je više bila zaštita možda nekakvih ugroženih vrsta, staništa. Na što se baziralo do sada kada je u pitanju zaštita mora? Dakle, ovog dijela kojim se ja bavim, znači prema europskim napucima, znači prema europskim direktivama, naravno da se prati se i bioraznolikost, dakle prate se i unos nezavičajnih vrsta, prate se i status komercijalnih riba, školjkaša, znači Jadrana, prate se hranidbene mreže, znači hranidbeni lanci, sve skupa, dakle kako će nekakav unos, ne znam, promjena kemikalija utjecati, na primjer, na hranidbene lance. Prati se, dakle, ovaj dio koji ja spominjem, eutrofikacija. Prate se ti različiti toksične tvari, elementi, kemikalije. Onda, recimo, uključena su praćenja osobito morskog otpada, što je nekakav, ja bih rekla, dosta sad podignuto nakon razina svijesti o tome. I, recimo, i unos energije, uključujući podvodnu buku. Dakle, to su vam sve stavke koje su unutar direktiva, koje mi kao institut pokrivamo svih ovih 11 nekako navedenih područja. Zašto? Jer moramo i jer zaista smo kompetentni za veliku većinu stavki za raditi. Tu smo svi nekako sve se to veže i klimatske promjene i ta zaštita mora, sve to jedno, pa jedan povezan lanac, mogu ga tako nazvati. I on nema nekakvo adekvatno rješenje, sad će se to stopirati ime i time. Zapravo, koliko sam ja shvatila, koliko sam u ovom resoru, ja zapravo samo pratim ekologiju,
jedini način stati nečemu na kraj je poći od samoga sebe i promijeniti sebe, a potom pokušati promijeniti nekog drugog. Jesam li ja to sada dobro izrekla? Apsolutno ste to dobro izrekli. To je zaista moja preporuka. Krenite od sebe, od onih malih sitnih koraka koje radite u svojoj kući. Koje radite u svojoj okolici, u svom dvoru, u svom dvorištu. Ono koje, osim toga i na kraju, ključno vrlo važna stvar je to prenositi djeci. Krenuti od najmlađe dobi životne otprilike, tako da oni znaju da postanu svjesni da je važno da ne bacaju to u more. Da paze na ono što rade. Tako je, gdje je mjesto, o čemu se radi. Osim toga, kažem, mi ćemo zaista se truditi koliko možemo i kao znanstvena institucija pomoći. Možete doći kod nas i u posjetu. I bili smo. Eto. Ne konkretno kod vas, ali tu ćemo također doći. I to. Znači to su sve stvari koje organiziramo, koje i mi smatramo da je iznimno važno. Evo, tako za zaštitu mora i za to kako mi volimo reći po direktivi, dakle za postizanje dobrog stanja okoliša. Istina. Ja ću se još osvrnuti jednu sekundu na vas, iskoristit ću priliku. S obzirom na to da ste na više ovako projekata, više područja, svugdje ste uključeni, je li interes mladih za takav resor zadovoljavajući? Onako, baš mladih ljudi, s obzirom da nas svjedočimo nekakvim krivim percepcijama, vrijednostima i onda je to nekako u današnje vrijeme, je li za samo pohvalu kada je mlad čovjek uključen u ovakvu vrstu znanosti? Pa ovako, u našem društvu, dakle u Hrvatskoj, nije lako biti znanstvenik. Dakle, ipak ste vi u jednoj maloj zemlji. Mm-hmm. Ja sam dosta uključena i kroz direktive različite radne grupe Europske komisije, onda UN-a. Isto tako, nisu tu uplivati u takvu jednu priču, a s pozicije male zemlje kao što je Hrvatska nije lako. Tako da našim znanstvenicima kad kreću mladim ljudima, kad kreću, to zahtjeva prvo jednu veliku ljubav, ja bih rekla, entuzijazam. Naravno ideju i volju. Volju da se uključite. Osobno mislim da je jako važno da je ljudima stalo. Evo, da im je stalo da ovo što rade da bude i primjenjivo, znači da mogu s ovim što rade nešto promijeniti. Evo, da, tako da mislim da je to. Imamo mladih ljudi koji su super, koji stvarno žele to raditi. Zaista je, nadam se da će biti sve više. Evo, to je. Promjena je ključna, to nam je. Apsolutno. Slavice, hvala vam puno što ste sudjelovali u mojoj emisiji. Hvala vama. Hvala vam. Poštovani gledatelji, evo došli smo do kraja još jedne emisije Ekoforma. Gospođa Slavica Matijević, vjerujem da će gostovati i dalje u našim emisijama i govoriti o mnogim drugim temama. Za sada smo došli do kraja ove emisije. Nadam se da ste uživali u razgovoru kao što sam i ja. Hvala vam puno na gledanju i lijep pozdrav.